Iako je najavljeno veliko nevrijeme na području istočne Hercegovine, ono nije zahvatilo kompletno područje. Najteža situacija je u pčelinjaku Milorada Ljubreća, gdje su velike količine padavine potopile veći broj košnica. Ovo se desilo na području sela Baonine. Ogromna kiša je danas bila, koja se slila odjednom na ovome dijelu terena. Potonulo je oko 100 košnica, nismo još tačno izbrojali, pokušavamo nešto da spasimo, ali Boga mi teško ćemo išta uspjeti. Pokušali su i vatrogasci da ispumpaju vodu, ali u tome nisu uspjeli. Ta mala prirodna uvala u kojoj se nalazile košnice nije dozvoljavala se voda ispumpa. Ogromna je materijalna šteta za pčelara Ljubi Bratića, čija porodica isključivo živi od pčelinjih proizvoda. U ovom trenutku se procjenjuje na oko 50.000 maraka. Ogromna je materijalna šteta, ne znamo ni mi još tačno, ali sigurno nekih 50.000 maraka. Ljubi Bratić objašnjava zbog čega je došlo do ove velike materijalne štete. Ne mogu uspjeti kad je čitav teren pod vodom. Gdje god je pumpamo, ona se vraća na početno mjesto. Vatrogasci su dolazili, donijeli pumpe, crijeva, sve, ali nisu ništa uspjeli. Mi imamo problem sa tim što je pčele su gore, jedan dio je bio ispaše, ovdje radile, dole su svele leglo, svo to leglo je 40 cenata u vodi, to će sve propast, tako da imamo ogromni problem. Inače, hercegovački pčelari posljednjih godina nisu imali dobru sezonu, pošto vegetacija nije radila na vrijeme. Pokušavaju na različite načine da pronađu dobru ispašu kako bi ublažili minuse u svojim budžetima. Pa nije ujela.